najbolji primjer besramnosti ove Plenkovićeve vlade činjenica da na obljetnicu potresa, i to treću obljetnicu potresa, dakle ovo je četvrta zima, Luca je rekla kako je jedan dobar dio ljudi ovdje na Mavenim i dalje u kontejnerima, dakle riješena su kontejnerska naselja, ali ljudi dalje u svoje domove na cesti žive u kontejnerima, jako malo kuća je u potpunosti obnovljeno. Imamo situaciju da se projekti koji su krenuli prije samog potresa, dakle projekti stambenog zbrinjavanja, predstavljaju i vežu u rješavanju stambenog pitanja onih građana koji su nastradali u potresu, što nije istina, što je besramna laž. To je zapravo pokazatelj kako je vlada reagirala u cijeloj ovoj situaciji oko potresa. Treća godina, četvrta zima, ljudi i dalje u kontejnerima. Imali smo obećanje, i to bi bilo dobro da vi mediji provjerite premijera Plenkovića, kako će za Božić ove godine svi biti u čvrstom smještaju. To nije činjenica i to nije istina. A osim toga, dakle, jako mali broj ljudi ima riješeno pitanje, dakle, njihovih objekata koji su nastradali u potresu. Uglavnom se radi o zamjenskom smještaju. Dakle, imali ste situaciju da je netko 3 godine u kontejneru i onda da mu se sada nakon 3 godine nudi zamjenski smještaj, nekima se čak nudi zamjenski smještaj van njihove lokacije, dakle stanovanja, tako da to se ne može nazvati drugačije nego sramotno. Stvara nekakav dojam, oporba kritizira, a ne nudi nikakva rješenja. Dakle, evo, upravo dok smo bili ovdje na Banovini sa navijačima, s našim narodom, pomagali, naši Marija i Nino Raspudić su sa stručnjacima napravili smjernice obnove Banovine, u kojima je bila i samoobnova. I mi smo upozoravali kod donošenja prvih izmjena zakona, da je zakon loš, što će se događati. Kod drugih izmjena zakona isto tako. A u tim smjernicama obnove Banovine koje smo predstavili 7 dana nakon potresa, vlada je tek sada u ovim najnovijim izmjenama zakona primijenila ono što smo mi predlagali 7 dana nakon potresa. Ja vama postavljam pitanje. Ako smo mi kao saborski zastupnici uz pomoć stručnjaka 7 dana nakon potresa mogli shvatiti što je potrebno napraviti, kako vlada nije uza sve resurse koje ima na raspolaganju, uza sve stručnjake koje ima na raspolaganju, u želju cjelokupne Hrvatske da se pomogne Banovini, nije prije mogla napraviti kvalitetniji zakon, nego smo morali toliko puta mijenjati zakon i možemo zapravo sada vidjeti da se tek sada uoči izbora nešto počelo raditi. Tek sada. Dakle, evo što bismo radili. Od samog početka bismo potpuno drugačije pristupili procesu obnove, više bismo se orijentirali na samu obnovu, a u smjernicama obnove Banovine smo točno naveli na koji način bismo to radili.